Dragi slušatelji, dobar vam dan. Vi slušate emisiju Kulturni vodič na Običnom radiju. A izložba Must Have Gold mostarske akademske kiparice Vesne Vuga Sušac otvorena je sinoć u galeriji Zvono u Sarajevu. Autorica izložbe u Zvono donosi, kako je rečeno, okoštalu realnost u zlatnom ramu, svijet od kojeg bježimo ili smo i sami dio njega, ali ne želimo priznati. Kombinirajući životinjske kosti s kičastim detaljima te smještajući ih u zlatne goblinske ramove, stvara nam neprihvatljivi odraz u ogledalu i podsjeća nas na nesposobnost suočavanja s vlastitim slabostima i nespremnošću na susrete s onim što smo postali, jer nas je netko uvjerio da takvi možemo biti. Pa idemo u nastavku poslušati što je sama autorica izložbe Must Have Gold, gospođa Vesna Vuga Sušac, kazala na otvorenju svoje izložbe. Ovo istraživanje kroz kiparski rad sam započela prije 4-5 godina i to je bilo, mogu reći, slučajno. Znači, na otpadu sam vidjela lopatice i tako nekako sam započela tu priču da bi došla do propitivanja kiča i kombinaciju tih kostiju sa umjetnim materijalima, svim tim sintetičkim šljokicama, silikonima, umjetnim cvijećem i sl. A baš zato sam išla kičem protiv kiča. To je, u biti sam ga koristila kao kemp, da pokažem da njim izbacimo to što je suvišno, a da stavimo u prvi plan ono što je bitno, prave vrijednosti. Od istine, ljubavi, tako dalje. Izložba sama zove Must Have Gold, gdje su ti okvirovi zlatni, u biti umjetno zlatni, oni su od gipsa, ja sam ih sve restaurirala, kupovala po tržnicama, posuđivala i dobivala od kolega, tako da je to taj vid spoja tih goblena i kostiju i tog silikona i tih cirkona. Dragi slušatelji, upravo ste imali priliku čuti što je to mostarska umjetnica Vesna Vuga Sušac kazala na otvaranju svoje izložbe Must Have Gold, koja je otvorena sinoć u 21 satu u galeriji Zvono u Sarajevu. Vi u nastavku ostanite uz najbolju domaću glazbu i emisiju Kulturni vodič na Običnom radiju.